na ulici, parkiralištima, ispred tržnih centara, zdravstvenih i drugih ustanova, ljeti i zimi. Često ćemo naići na lica, uglavnom žene koje, držeći dijete u naručju ili za ruku, same ili u pratnji drugih punoljetnih lica, traže milostinju od prolaznika. Prosjačenja ima svugdje, pa i u Gradišci. Ova sredina je licima koja su u prosjačenju sklona iz zanata posebno privlačna zbog blizine graničnog prelaza, te u takvim okolnostima vide šansu da zarade više novca. Česti su slučajevi organizovanog dolaska iz drugih sredina u Gradišku. U januaru su službenici Policijske uprave Gradiška zabilježili 6 slučajeva prosjačenja, što se tretira kao prekršaj protiv javnog reda i mira. Ipak, ukoliko se u prosjačenju zateknu maloljetnici, odnosno djeca prinuđena na takvo postupanje, krivično će odgovarati roditelj, usvojitelj ili staratelj zbog počinjenog djela zapuštanje i zlostavljanje djeteta. Imamo i maloljetnih i punoljetnih izvršilaca, a evo kao što ste i vidjeli u januaru mjesecu smo preduzimali malo jače aktivnosti u toj oblasti, a kako dolazi ljepše vrijeme, tako ćemo pojačavati aktivnosti, sigurno da ćemo djelovati prema takvoj pojavi i preduzeti sve zakonske mjere protiv takvih lica koja budu u tom dijelu kršili zakon. Ukoliko su punoljetna lica koja su pratnja djeci u prosjačenju pritvorena, djecu zbrinjava Centar za socijalni rad, koji je tokom 24 časa putem dežurnog socijalnog radnika na raspolaganju policijskim organima. Među licima koja prose u vidu zanata, na području Gradiške nema domicilnog stanovništva, tvrdi Rade Cumbo, direktor Centra za socijalni rad. Pogotovo ne koje koriste djecu za prosjačenje. U prethodnoj godini smo imali situaciju da je jedna porodica koja je dugo godina živjela van Bosne i Hercegovine, kad se doselila, pokušala sa prosjačenjem na potezu medicinskog centra sa maloljetnom djecom. Na dojavu policije mi smo toj porodici uveli mjeru nadzora vršenja roditeljske dužnosti, prosjačenje je odmah stalo, ta mjera i dalje traje. Drugu situaciju, bilo dvoje djece u pitanju u jednoj porodici, drugu situaciju smo imali kad je jedna neromska porodica, kad je baka pokušala podučavati unuka prosjačenju, čim je to prepoznato, i tu smo uveli mjeru nadzora vršenja roditeljske dužnosti i to je prestalo i oni su pod našim nadzorom. Uprkos uvriježenom mišljenju da su prosjačenju posebno kao zanatu skloni pripadnici romske populacije, u Centru za socijalni rad ističu da gradiških Roma nema među prosjacima na ulici, te da su oni veoma integrisani u društvu u kome žive. Loša materijalna situacija gotovo nikad nije razlog prosjačenju, naglašava Cumbo. Apsolutno ne. Lošu materijalnu situaciju saniramo upravo preko Centra za socijalni rad. Isto kao što niko nije otišao u prosjačanje iz nužde, tako nikom nisu oduzeti djeca zato što nemaju novca za život. I mi nemamo na našem prostoru takvih, ali određene grupe se odluče da na taj način privređuju, iako je društveno neprihvatljiv i kažnjiv. Imajući u vidu prethodno rečeno, sitniš iz novčanika koji dajemo iz samilosti prema djeci najčešće neće biti usmjeren za dobrobit maloljetnih lica, već njihovih nadređenih. Zbog toga je ovakve pojave potrebno prijaviti nadležnim organima koji će u skladu sa zakonskom regulativom sankcionisati izvršioce, a djecu zaštititi od višestrukih posljedica koje donosi prosjačenje i odrastanje na ulici.